Novom Pazaru postoji 6 osnovnih škola koje pohađa oko 9.000 učenika. Na ruralnom području postoji 5 osnovnih škola koje ukupno broje oko 3.000 đaka. Ove škole imaju i isturena odjeljenja po pojedinim selima koja imaju od 2 pa do skoro 600 đaka. U Novom Pazaru većinsko stanovništvo čine Bošnjaci. Bez obzira na to, na odgovornim mjestima njih nema. Krenimo od sudstva preko policijske uprave pa sve do manje značajnih direktora osnovnih škola. Bošnjaci na to imaju pravo na papiru, na djelu je mnogo drugačije. Poznato je da u osnovnoj školi Bratstvo 90% učenika čine bošnjačka djeca, ali i pored toga 70% nastavnika su Srbi. Škola u kojoj je za javnost oformljena nastava na bosanskom jeziku, međutim prema tvrdnjama roditelja koji su željeli ostati anonimni, nijedan učenik ne pohađa časove maternjeg jezika, jer struktura zaposlenog osoblja ubijedila ih je u suprotno, da je njihov maternji jezik srpski i da je ijekavica nepoželjna na ovim prostorima. U osnovnoj školi Rifat Burđević Tršo situacija nešto drugačija. Direktor ove škole tvrdi da je u ovoj školi struktura nacionalne zaposlenosti ravnopravna. U ovoj školi 90% učenika su djeca bošnjačke nacionalnosti, a 10% nastavnika je srpske nacionalnosti, tvrdi direktor. Prema njegovim riječima, 9 odjeljenja pohađa bosanski jezik, dok 7 odjeljenja srpski jezik. A ono što nam je posebno privuklo pažnju je da nastavnici koji su predavali srpski jezik danas predaju bosanski jezik. Prema našim saznanjima, većinu polaznika na nastavi na srpskom jeziku u osnovnoj školi Tršo su djeca bošnjačke nacionalnosti. Predstavnik resora za obrazovanje Bošnjačke demokratske zajednice Sandžaka dr. Mustafa Fetić kaže da proporcionalna zastupljenost nije ravnopravna ni u jednoj ustanovi na području Novog Pazara, pogotovo u školama. Struktura nastavnog kadra ne odgovara strukturi stanovništva, kaže Fetić. Bošnjaci su ravnopravni građani Republike Srbije po Ustavu i zakonu ove zemlje i nemaju ništa manje i ništa više prava od ostalih građana. U tom smislu, oni imaju pravo kao nacionalna manjina da u svim opštinama gdje čine većinu budu proporcionalno zastupljeni u svim javnim ustanovama, obrazovnim, zdravstvenim, u policiji, sudstvu, tužilaštvu, dakle i svim ostalim javnim ustanovama. Da li je takvo stanje na terenu? Nažalost, nije. Dakle, imamo pokazatelje da u školama poput Novog Pazara, Sjenice, Tutina, svih manje više sandžačkih gradova, da struktura nastavnog kadra ne odgovara strukturi stanovništva, odnosno djece koja pohađaju te škole. Prema tome, Bošnjaci se trebaju boriti da ostvare svoje legitimno zakonsko pravo da budu proporcionalno zastupljeni u svim javnim ustanovama. Ne bi se toliko bavili nacionalnom strukturom nastavnika da nije nekolicinu puta viđena nacionalna netrpeljivost nastavnika prema učeniku. Iza zatvorenih vrata učionica djeca preživljavaju različite psihičke i fizičke torture. Neka su spremna to podijeliti sa svojim roditeljima, a neka djeca iz straha nastavljaju da ćute. Stupili smo u kontakt sa porodicom Fetahović koja je iz bezbjednostnih razloga svoje djevojčice nije željela govoriti pred naše kamere. Oni tvrde da je njihova djevojčica F.I. preživjela torturu, fizičko i psihičko zlostavljanje od učitelja Brace Jovanovića iz osnovne škole Rifat Burđević Tršo, koji je trenutno u penziji. Prema tvrdnjama roditelja, maloljetne F.I. učitelj je djevojčicu tukao, pravdajući se njenim neznanjem, iako je iza toga bila vidna nacionalna netrpeljivost. Djevojčici drugog razreda osnovne škole učitelj Jovanović je zabranjivao da izlazi u toalet, ne navodeći razlog svog djela, tako da je djevojčica više puta mokra dolazila kući. Kada bi se desilo da nema dovoljno stolica u razredu, F.I. je bila primorana da stoji naredna 4 časa. Kada je prikupila snage da sve ispriča roditeljima, porodica Fetahović je zakazala sastanak i suočavanje sa učiteljem, ali njega je štitila škola, direktor i pedagog. Na pitanje ko će zaštititi njihovo dijete i ostalu djecu, jer ovo nije jedini slučaj, pedagogica je ćutala. Porodica Fetahović je svoju djevojčicu premjestila u osnovnu školu
školu Jovan Jovanović Zmaj, gdje i pored tvrdnje učitelja Jovanovića da je loš učenik, djevojčica svakodnevno pokazuje odlične rezultate. Za sada je najbolji učenik u svom odjeljenju, tvrde roditelji. Na pitanje zašto nisu prijavili slučaj policiji, porodica Fetahović tvrdi da svoje dijete nije željela izlagati još većem stresu. Ovo su slučajevi zato što djeca pohađaju nastavu na srpskom jeziku i kulturi, naročito u ovim dvijema školama Bratstvo i Trši, i zato što im je većina nastavnika različite nacionalnosti koji nerijetko iskazuju nacionalnu netrpeljivost.